Dobar dan svima i hvala vam na odazivu. Tema ove presice je slučaj Agrokor, iako bi mogli reći da je tema i pranje ruku. Dakle, oni koji su do 2017. se pravili da ne znaju što je Agrokor i što se u njemu događa, kako žive ljudi koji rade u Agrokoru blagajnice, koji su se pravili da ne vide da smo dobili državu u državi pod patronatom politike, su se 2017. uzburkali, jer je naravno se pokazalo da bi cijela ta priča oko Agrokora mogla ugroziti gospodarski sustav Republike Hrvatske i tada su se odlučili u to sve uplesti. Pričamo o premijeru Andreju Plenkoviću. 2017. je tvrdio da sa svojim postupcima spašava hrvatsko gospodarstvo, da zapravo spašava hrvatsku državu. Ovih dana vidimo sa gospodarskog aspekta da je upitno što je i kako je spašeno, jer kad god pitamo što se danas događa oko Fortenove, dobivamo nemušte odgovore i sakrivamo se jedino isključivo iza tržišta, privatnog kapitala, vlasničke strukture. Za samu vlasničku strukturu jasno vidimo da je dosta toga još uvijek nedefinirano. Imali smo i onaj nemušti pokušaj preuzimanja i ponašamo se kao da nas više ne zanima što će biti sa desetinama tisuća radnika u sustavu Fortenove, što će biti sa svim OPG-ovima, malim, srednjim i velikim poduzećima Hrvatske koji danas rade sa Fortenovom. I ono možda i najvažnije, ponašamo se da nas ne zanima što će biti sa našim plodnim zemljama, dakle sa našom poljoprivrednom proizvodnjom, sa našim izvorima vode. Ponašamo se kao da nas više apsolutno ne zanimaju nacionalni interesi. Da li će se premijer skrivati iza tržišta i vlasničke strukture o kojoj on ništa više ne zna, iako je do kraja prošle godine Fabris Peruško primao dvije plaće, jednu je dobivao iz sredstava proračunskih obveznika, dakle građana ove zemlje, ako se pojavi netko van Hrvatske i pokupuje pola hrvatskih poljoprivrednih površina, jer eto to je tržište i tako mi štitimo Hrvatsku. To je onaj gospodarski aspekt i nadamo se da će premijer vrlo skoro dati odgovore što dalje sa Fortenovom i kako uopće vidi taj cijeli sustav s obzirom na sve ono što je pričao 2017. Da ne bi ispalo 2016. za Božić obećamo povratak INA-e, onda kad vidimo da sve ode krivo, da ništa nismo napravili, se sakrijemo iza tržišta i mi tu više ništa ne možemo i gledajte te Mađare što nam rade i kako nas iskorištavaju. Kad pričamo o onom pravosudnom dijelu, i tu se vlada uplela, sjetimo se presica premijera sa Dinkom Cvitanom, sjetimo se da je dekretom vlade odobrena su sredstva za vještačenje, danas više ne dobivamo nikakve odgovore, osim što premijer govori sve je to neovisno, neovisna arbitraža, neovisan DORH, nemojte nas više ništa pitati, neka vam oni daju odgovore. Prvo parodično je da je vlada dala sredstva za vještačenje, a sada ni ne traži više obrazloženja od DORH-a što se i kako dogodilo. Drugo, oko arbitraže nas je uvjeravalo da je sve ok, jučer odgovore dobili nismo. Oko samog vještačenja i što dalje sa optužnicom u Hrvatskoj nismo dobili jasne odgovore, osim da će DORH očito sakupiti informacije i vjerujemo da će ipak netko na kraju u sustavu DORH-a odgovarati za tu blamažu koja se dogodila. No, ne više od DORH-u sad, premijer je taj koji mora zajedno sa ministrom pravosuđa dati jasan odgovor što se događa u arbitraži, kakvo nam je uopće stanje sa našim interesima i kakav je plan ako stvari krenu krivo, jer jučer smo dobili potvrdu da se radi o potencijalnim milijardama eura koje bi mogle naravno lupiti po glavi proračun Republike Hrvatske i sve one koji uplaćuju njega, a to su naši građani. Hvala vam lijepo.